Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom Zagreb. Kakva je hrvatska demografska slika, kako ona utječe na ekonomiju i kakvo je stanje u gradu Zagrebu su teme s kojima ćemo se danas baviti. U studiju pozdravljam svoje drage goste, gospođu Milu Jelavić, pročelnicu Gradskog ureda za demografiju. Lijepi pozdrav, dobrovečer, dobrodošli. Hvala. S nama je i profesor Slavko Kulić, lijepi pozdrav, dobrovečer. Dobrovečer. I gospodin Stjepan Šterc, demograf. Na samom početku pogledat ćemo uvodni prilog koji počinje sa jednom zanimljivom ostavkom, prvom koja je bila u tom danu, a to je tajnika Ministarstva za obitelj i demografiju. Evo jedan veliki folklor. Nakon godinu i 4 mjeseca u vladi kao demograf, mladi čovjek, smatram da ovo nije dovoljno ozbiljno. I današnjim danom ja podnosim ostavku na svoje mjesto državnog tajnika. Jer država izumire, ovo najgoru stanje u Hrvatskoj od kad postoji država i pričati ovako neozbiljno o ovome, ja kao čovjek mladi, kao čovjek Republike Hrvatske, građanin, otac 2 djece, nezaposlene supruge, nezaposlenih roditelja, ne vjerujem da će se išta riješiti ovakvim pristupom. Hvala vam lijepo. Potezom državnog tajnika Marina Strmote možda je najbolje prikazana hrvatska demografska slika. Njegovu ostavku pred kamerama možemo figurativno usporediti i s autobusnim kolodvorima s mladim ljudima koji s kartom u jednom smjeru odlaze iz domovine. Nekada lijepa naša, opisivana kao obećana zemlja, s odličnom klimom, prekrasnim krajolicima, zemljom od koje se moglo živjeti, sada se može hvaliti samo bogatom turističkom sezonom, a ni to nije, budimo iskreni, realna slika. Zbog povećanja terorizma u svijetu, nekadašnje turističke destinacije izgubile su upravo zbog segmenta sigurnosti, a mi srećom profitirali. Pa folklor o kojem je bivši državni tajnik progovorio zapravo i je samo to, predstava za narod. Pričanje o boljem sutra, najava donošenja mnogobrojnih mjera i poticaja ostaje samo na jednom, a to su obećanja. Od njih se ne živi niti postoji bolje sutra. Znanstvenik Davor Pavuna za našu emisiju prokomentirao. Dragi prijatelji, dobro večer. Ispričavam se što ne mogu biti prisutan zbog obveza u studiju, ali snimio sam kratku snimku. Nedvojbeno moji časni prijatelji i vrhunski znalci, profesor Kulić i profesor Šterc, će sve znati i objasniti u detalje. Ja ću dodati samo jednu optimističku komponentu, jer sam predsjednik Hrvatskog svjetskog kongresa za Švicarsku i Alma Mater za Švicarsku i 40 godina sam u inozemstvu i kao što znate, nama se nikad nije dozvolilo da uđemo ozbiljno u sustav nacije. Zašto? Pa gledajte, nas se smatra pojednostavljeno kako oni nas zovu, mi smo svi ustaše, protivnici sustava. Normalno, kad sustav je i dalje udba ili kosovci, vidite da ne mogu ni svastiku pronaći kojim je stavio i tako dalje, oni nas ne žele jer bi mi od Hrvatske stvarno napravili raj. Kao prvo, nas je već red veličine oko 3 miliona. Zamislite Hrvatsku gdje je umjesto 4 miliona, u stvari 7 miliona. I ti ljudi imaju pravo glasovanja. I u stvari će ga dobiti, jer Europska unija nam daje pravo glasovanja kroz telefončeke, elektronski. Budući da mi predsjedavamo Europskom unijom oko 2020. do 2022. najkasnije ćemo dobiti pravo glasovanja. Tog trenutka Hrvatska, planetarna Hrvatska, kako ja zovem, će dobiti pravo glasovanja. Mi imamo potencijalno 7 miliona pućana, dakle već postavimo kompatibilni s Izraelcima, koji, kao što znate, rade ludnice. Mi to možemo isto, ekonomski i tako dalje, a časna gospoda gosti Kulić i Šterc će vam inako objasniti tu komponentu političko-ekonomsku. A mi smo odlučili pokriti baš svaki segment od demografije, ekonomije pa i našeg grada Zagreba. Gospođo Jelavić, kakva je demografska slika grada Zagreba? Grad Zagreb ima dobre mjere, mnogi kažu odlične u odnosu na druge gradove. Tako je i mi smo ponosni doista zbog toga. Žao nam je što i ostatak države nije takav, pa da zapravo možemo govoriti na jednak način. No, pitanje je i prioriteta. Grad Zagreb je očito stavio prioritete, nešto što je danas u Hrvatskoj problem broj 1. I ja se nadam da sve ove mjere koje mi provodimo, a provodimo ih doista dosta, neke već dugi niz godina, neke su novijeg datuma i one ne mogu proći bez da daju rezultat. Kad bi se i drugdje provodile takve mjere, onda bismo imali i ujednačeniji pristup i zapravo puno, puno više zadovoljstva i puno više razloga da budemo zadovoljni stanjem. Sada ne možemo nikako biti, jer osim što mi u Zagrebu radimo i što doista mislimo da je to dobar posao, bilo bi super kad bi se on preslikao na cijelu državu. Kad bi zapravo cijela država po istom principu imala demografske mjere i provodila ih na isti način kao što to provodi Zagreb.
Gospodine Šterc, imali smo prilike vidjeti ovaj tjedan drugi puta da neko pred kamerama u Hrvatskoj daje ostavku. Prije emisije smo prokomentirali, činilo se kao da je to gospodin Strmota odlučio u tom trenutku kada mu je postavljeno ključno pitanje. Ovo smo već sve čuli. Prije svega, meni je drago što jedan mladi obrazovani čovjek nije u potpunosti, ja bih rekao, blokiran političkim sustavom. On je jednostavno, ja isto mislim, u tom trenutku dakle, donio odluku, jer jednostavno pred širokom hrvatskom javnošću nije više mogao opravdavati zapravo popriličan nemar koji je vezan za tu problematiku. I nemamo zaboraviti da je on dakle, došao u politički sustav iz fakulteta. On je docent na ekonomskom fakultetu i on je bio naš dakle, izbor struke. Smatrali smo da je on najbolja osoba za državnog tajnika s obzirom na energiju koju ima i tako dalje. U jednom momentu nam se činilo možda da ga je zapravo taj politički sustav, ja bih čak rekao, ono zaokružio i da neće iskorak napraviti. Međutim, eto, iznenadio je nas sve u pozitivnom i poslao je vrlo ozbiljnu poruku i političkom sustavu, a bogme i mladima u Hrvatskoj, da konačno vidimo da i u tome može biti dakle, osobnosti koja ima, eto, ono, ja bih rekao, šire značenje za sve nas. Gospodine Kuliću, kako vi gledate na hrvatsku stvarnost danas? Pa na hrvatsku stvarnost već odavno gledam orlovom sviješću. S visoka, široko i duboko. Pa i na demografsku sliku dublje od one koji naši demografi danas javno interpretiraju. Raspravljamo o posljedičnom stanju koje nije krajnje. Prema tome, mi još nismo mi počeli misliti stvarnu demografsku sliku po dubini. Ovdje mislim i na mentalni sklop pojedinca i naroda koji žive u prostoru gdje jesmo. Prema tome, razvojni potencijali jednog društva pa i pojedinca izvode se iz mentalnog razvojnog kapaciteta, a ne iz inozemstva, inozemnih dugova. Prema tome, mi nemamo ispravan pristup problemu života. Život se misli. Oni koji ne misle život, neće ga imati. Mi od samog početka 1991. godine do danas nemamo koncepcije dugoročnog razvoja života u prostoru gdje jesmo. I znam da pripadamo najkvalitetnijem prirodnom prostoru, na zemaljskom prostoru, klimatološki, vegetacijski i pedološki. Zašto, kolega, svi oblici života nestaju? Nestaje biljni svijet, nestaje životinski svijet, unutar njega ljudski, nestaje svijet gljiva, samo svijet virusa i bakterija mutira, pa mu humana, veterinarska i fitomedicina ne mogu stići na trak. Znači, mi ne mislimo život, jer naše čak i znanstvene institucije, ja ću večeras govoriti s naslova znanosti, nemaju institucionalnu obvezu spram brige o životu u prostoru Hrvatske. I nije čudno da život u prostoru Hrvatske nestaje. Ja ću se samo dotaknuti jednog podatka na koji sam slučajno naišla. Od 2009. godine do 2017. u gradu Zagrebu 1500 više je rođeno djece. To je podatak koji sam dobila prije nekoliko tjedana kada mi je tu gostovala upravo jedna gošća iz grada Zagreba. Mladi napuštaju i Zagreb, nažalost. Ne vide ovdje potencijal, nije to nešto što čemu mora grad voditi brigu, iako je grad Zagreb jako puno daje, ali vi ste bili pravobraniteljica cijeli život, nekako svoj radni vijek ste posvetili tim mladima. Kako ih zadržati, kako ih nekako stimulirati da ovdje ostanu i ovdje započnu obiteljski život? Stvarajući okružje primjereno dobrom, odnosno primjereno načinu života koji odgovara svima nama, koji odgovara mladim ljudima, koji odgovara stvarati uvjete u kojima će mladi ljudi imati djecu, u kojim će im zajednica, lokalna, država, svi oni koji imaju i obaveze, ali svi oni koji bi morali imati nekako i htjenje i želju i sve ostalo da im pomognu. Da im pomognu na način da rade, za početak, drugo da im pomognu osiguranjem različitih servisa, da im pomognu i u brizi o djeci. Ne možete vi, ako nemate u nekakavu ili savjetovalište ili nešto, a potrebno vam je, kako ćete riješiti problem ako ga imate? S aspekta roditeljstva možda je zgodno i to reći, da nas roditeljstvu niko ne uči, a za pozitivno i poticajno okruženje, za
dobre uvjete u kojima žive djeca, naravno da je super ako imamo odgovorne roditelje, ako je odgovorno roditeljstvo to koje je. No u mjestima u kojima nemate instituciju u kojoj se neko može obratiti, bojim se da se tu ne čini puno. Jer školujemo se za sve, za roditeljstvo se ne školujemo. Nekako to puno učimo nekako iz okoline, puno toga dolazi stihijski i tako, ali tu bi trebalo više ulagati. Poticajne mjere također moraju biti i naknada za novorođenčad koju grad Zagreb daje već doista od dvije i mislim pete i dugi niz godina zapravo i obuhvaćena su sva djeca koja su u Zagrebu rođena, odnosno prema odluci koju je gradska skupština donijela. Drugo, grad Zagreb pored te mjere zapravo subvencionira smještaj ili pohađanje vrtića. Ja bih rekla da je velik broj roditelja oslobođen plaćanja vrtića, neki participiraju, ali nikako niko od njih ne plaća ekonomsku cijenu. Znači, i u tome je zapravo velika pomoć. Treće, grad Zagreb u svojim školama osigurava boravak za školsku djecu i to doista velik broj djece je obuhvaćen tom mjerom. Kupuje udžbenike, besplatne udžbenike za i osnovnoškolce i srednjoškolce. Mislim, i tako stipendije daje. Doista grad Zagreb daje 7 vrsta, ja bih rekla, stipendija koje su naravno velika pomoć mladim ljudima, ali velika su pomoć i njihovim roditeljima u ovoj situaciji u kojoj je. I moram spomenuti ovu mjeru koja je, rekla bih, najnovija, najsvježija, negdje u primjeni je oko godinu i pol dana. To je mjera roditelja odgojitelja u kojem je, ja bih rekla, doista dobro pogođena mjera i koju koristi također velik broj korisnika. Negdje brojka iz siječnja, kraj siječnja sada, znači ove godine, je oko 3460, ovako nešto, ne znam točnu brojku, ali je tu negdje. Gospodine Šterc, imali smo prilike čuti da se već sada u sezoni traže radnici i da su neki zamolili ministarstvo da im dopusti da uvezemo radnike. Dok naši sugrađani napuštaju Lijepu našu, mi smo se doveli u situaciju, ovo je gospodine Kulić, ujedno profesore, pitanje i za vas, da ćemo mi morati ovo ljeto uvoziti radnike. Sasvim sigurno. Nekakva naša procjena demografska da vrlo vjerojatno Hrvatskoj danas nedostaje preko 50.000 radnika jel, u različitim djelatnostima od turizma, poljoprivrede, građevinarstva itd. Međutim, ja bih se samo malo vratio na ovu priču. Dakle, što mi u principu kao nekakve strateške poteze moramo povući? Dakle, evo, profesor Pauna je rekao nešto. Dakle, mi imamo drugu Hrvatsku izvan Hrvatske. Ta Hrvatska je potpuno isključena iz društvenog, političnog, gospodarskog i svakog drugog života Hrvatske ili domicilne zemlje. To ne radi niti jedna zemlja koja ima veliko iseljeništvo i mi zapravo apsolutno ničim, dakle niti jednim oblikom, niti jednim modelom ne koristimo to bogatstvo koje mi imamo izvan Hrvatske. Drugo, nama je ipak, bez obzira recimo na ovo što se sad događa u Zagrebu, potrebna decentralizacija državne uprave. Dakle, mi smo prostor koji je u dohvatu prema makroregionalnim i regionalnim centrima dohvatu dnevne migracije. Jel? Prema tome, taj način života koji mi forsiramo kroz javnu scenu i tako dalje u samim središtima makroregionalnim, da nas neće spasiti. Dakle, mi moramo apsolutno usmjeriti dakle, pojedina ministarstva prema područjima gdje postoji dominantna djelatnost tog resora. Dalje, mi moramo apsolutno zaštititi dakle, djecu, majke, obitelji itd. Jel, želimo li mi uopće opstati? Meni nije jasno da mi ne možemo recimo donijeti odluku da damo plaću ženama koje su imali dakle, prije odlaska na porodiljski, a nezaposlenima prosječnu plaću u Hrvatskoj. Dakle, to je jedna jedina odluka. Dakle, meni nije jasno da mi ne možemo pravnim sustavom zaštititi obitelj, ženu, djecu itd. Što se tiče radnog odnosa, dakle, mi bi morali apsolutno također donijeti čitav niz pravila, zakona itd. koji bi između ostalog dali fleksibilno radno vrijeme majkama, zabranili dakle, davanje otkaza u porodiljskom razdoblju, premještaj na novo radno mjesto itd. Čitav niz zapravo tih tehničkih, to mora biti sustav mjera koji je vezan za puno toga.
E sad, s obzirom da je silina iseljavanja velika, dakle, potpuno je jasno da se nama urušava, dakle, i radni kontingent i tako dalje, jel? I taj uvoz radne snage će biti sasvim sigurno naša budućnost, iako bi mi trebali primarno ići, dakle, u tom smislu prema vlastitom iseljeništvu, a sekundarno prema ostale populaciji, jel, koju bi eventualno privlačili kao radnu snagu u Hrvatsku. Profesore? Upozorio sam da do dana danas nemamo ni obrise globalne koncepcije razvoja života u prostoru Hrvatske. Ovaj materijalni dio o čemu govorimo upozorava da mi nemamo koncepcije ekonomskih odnosa kao naročitog tipa socijalnih odnosa koji traže dugoročnu uređenost. Odnos između rada i kapitala se mora znati unaprijed u interesu i kapitala i rada. S obzirom da mi živimo u beskoncepcijskom stanju u kretanju, da do dana danas hrvatska stvarnost nije politički konstituirana. Na pravnim fakultetima, politološkim i tako dalje učimo da bez političkog konstrukta nema pravnog konstrukta. Iza pojedinca ne stoji sustav socijalnih odnosa, niti sustav socijalnih odnosa stoji iza pojedinca i naroda. Nije nama problem pojedinac, nama je problem opstanka naroda ovoga prostora kao subjekta kulture. Bez tog poimanja naroda ovoga prostora ne možemo biti zapravo subjekt civilizacije, država. Onoga časa kada smo primili pravnu stečevinu kao našu kulturu, mi smo izgubili pravo na svoju kulturu i više nemamo svoje kulture kao svoga prava. Ta pravna stečevina u Hrvatskom saboru je ostavila iza sebe teške posljedice, a da se zapravo nitko nije osvrnuo ni vjerski determinizam, ni politički, ali niti takozvani znanstveni. Onoga časa kada smo prihvatili u Hrvatskom saboru pravnu stečevinu kao naše pravo, kao našu kulturu, onoga časa mi smo, a da nitko nije pročitao, pazite, tih 200.000 kartica te pravne stečevine, onoga časa mi smo prešutno pristali na proces asimilacije naroda ovoga prostora kao subjekta kulture, a da nitko nije odgovoran, pa čak ni Ustavni sud, čak ni znanost. Što znači da mi u znanosti nemamo onu razinu obveze spram brige o opstanku naroda kao subjekta kulture, a kamoli pojedinačnih prava o kojima danas ovdje raspravljamo. Znači, mi imamo teže okolnosti o kojima nitko ne promišlja, a da zapravo pristajemo svi da nestanemo. Tako ispadne da nestanemo, jer kao da to nije ničija briga. Mi imamo, gospodin Šterc, vi ste puno toga naveli što bi sve trebalo, ali evo, gospođo Jelavić, i vi sigurno ovdje možete dati komentar. Mi nismo uspjeli, točnije vlada i vladajući, nisu uspjeli provesti, sprovesti i donijeti izmjene Obiteljskog zakona. Sjetimo se samo da je i to bila jedna kratka afera u ovom ministarstvu. Znači, Obiteljski zakon se pojavio na stranici, samo da podsjetim, nakon 24 sata je skinut jer je bilo svašta toga krivo definirano. Ni Obiteljski zakon, izmjene nisu donešene. I prestalo se o tome pričati odjedanput. Nažalost, prestalo se. Ja mislim da to nije dobro. Obiteljski zakon koji regulira odnose unutar obitelji, koji je zapravo zakon koji se nekako tiče svih nas, svakoga od nas ponaosob, mislim da je izuzetno važan. Mislim da je izuzetno važno da on bude odraz stanja, volje ljudi koji žive u ovoj državi. Zašto se on povukao i zašto se nije pojavio, meni je to teško reći, ja to ne znam, no voljela bi svakako da je ugledao svjetlo dana i da smo o njemu mogli raspravljati. Naime, čak i ako u onom času u kojem se pojavio, ja ne mislim da je bila dobra odluka da se povlači. Ja mislim da je trebalo raspravljati o tome i da bi to donijelo neka rješenja zasigurno koja bi bila primjenjiva i koja bi se svakako mogla koristiti, koja bi koristila ljudima, koja bi koristila u dnevnim postupcima koji se vode i u odnosu na djecu, u odnosu na bračne drugove, u odnosu na članove obitelji i sve ostalo. A ovako zapravo stajanjem i nekako nepoznavanjem što je s njim,
možemo samo nekako svi mi sumnjati, stvarati nekakve svoje ove projekcije šta se s njim događa i zašto ga nema zapravo, zašto se ne raspravlja o njemu. Jer kvalitetan propis se doista može donijeti, ali treba prostora za raspravu, treba čuti svaki komentar, svaku primjedbu i zapravo o njoj raspraviti i odlučiti nakon toga što je to što je najprimjerenije. Ja znam da je donošenje zakona proces i da se zapravo odnosi mijenjaju, da se postoji potreba i za usklađivanjem sa međunarodnim propisima. Obiteljski zakon jest jedan od tih koji, jer Hrvatska kao država potpisala je brojne konvencije. Vi brojne konvencije morate ugraditi, mada su one u hijerarhiji pravnih akata iznad zakona, ali evo nekako smo uobičajili i te odredbe, konvencijske odredbe zapravo ugrađivati u zakone. Zašto smo stali? Žao mi je. Ne znam. Imamo poziv. Halo, dobar večer. Dobar večer. Lijepi pozdrav, izvolite. Zovem ovo bez jedan gledam. I o obiteljskom zakonu, o zaštiti roditelja, djece i to. Zašto stalno pričate samo o Zagrebu, kako se dobivaju naknade za djecu? Vrtići to. A kaj sa ovima djecom okolo po selima, po prigrađu, koji nemaju ni tije jaslice čak? Vrtić se treba upisati dvije godine do tri ranije se prijav da bi se dobilo mjesto u vrtiću. Govorim konkretno za Ogulin i to morate imati dobro debelu vezu da bi uspjeli opće dijete upisati. Evo, gospođa Jelavić, pa gospodin Šterc. Pa ja mislim da sam ja u uvodu rekla, zapravo kad sam prvi put govorila, da mi je žao zapravo zašto stanje u ostatku Hrvatske nije tako kao što je u Zagrebu. Jer Zagreb je stavio u prioritet zapravo nešto što ja mislim da je u ovom trenutku važno, a to je i demografska slika i mjere koje se provode i sve ostalo. Ja bih samo napomenula i podržala ovu gledateljicu ovoga. Ustav naš je zagarantirao jednake mogućnosti za sve, ali ja nisam sigurna da sva djeca u bilo kojem kraju Hrvatske imaju jednake mogućnosti, da imaju jednake mogućnosti pohađanja dječjeg vrtića, da imaju jednake mogućnosti za bilo što drugo. A zato su zadužene i država i lokalna zajednica. Da zapravo i jedna i druga doprinose da se takvo stanje popravi, da ono bude poticajno i da ono bude u korist djece, da sva djeca budu jednako tretirane. Dakle, to je po meni to vrlo jednostavno. Dakle, ja sam analizirao ovaj koncept demografske revitalizacije grada Zagreba. Čak sam napisao jedan tekst otprilike Zagrebački demografski izazov Vladi Republike Hrvatske. Dakle, grad Zagreb izdvaja, čini mi se, negdje oko 8% ukupnog proračuna, dakle, za tu problematiku. I sad si vi zamislite, jel da Republika Hrvatska izdvaja 8% svog proračuna, iako po našim procjenama bi trebala upola manje. I ovo što je napravio Zagreb zapravo proširiti na cijelu Hrvatsku. To je naprosto jedna odluka, ali ono što je naš problem u Hrvatskoj, mi ne znamo što želimo. Mi nemamo ono što je Slavko rekao, dakle ključni, temeljni dokument države, što mi to u ovoj zemlji želimo. Jel? Koji bi trebao, ja sam to ponovio nekoliko puta, koji bi trebalo biti, nek bude u 10 točaka i stavimo ga u ustavni zakon koji obvezuje sve političke opcije da mi točno znamo kakva će naša budućnost biti za 20 godina. Gospodine Šterc, samo da vas pitam. Znači, sami ste rekli mi ne znamo što želimo. To je činjenica. Da. Ali mi znamo da mi imamo razno razne akcije. Ljubimci u krevetu. Ljubimac onda nije član obitelji. Hod za život. U ime obitelji. Što je to obitelj? Tko vama, meni, bilo kome može definirati što je obitelj osim nas samih? Pa ne, gledajte, to je jasno. Ali ono što se meni čini, dakle, u našem političkom sustavu nama upravljaju zapravo potpuno prosječni ljudi. I vi od te prosječnosti ne možete u konačnici dobiti ovo što se, dakle, govori o obiteljskom zakonu, ne možete dobiti stratešku koncepciju i tako dalje. Zašto? Jer ta prosječnost zapravo zadržava politički sustav isključivo samo za sebe i gotovo, dakle, u nekakva hrvatska budućnost izgleda, dakle, to je Hrvatska samo za njih. Ostali, dakle, mogu otići. Mi smo danas imali jedan skup, dakle, Hrvatski, odnosno Svjetski savez mladih. Dakle, to su bili mladi ljudi koji su bili vrlo rezolutni
izgovorili su točno što zapravo traže od Republike Hrvatske, žele ostati ovdje, žele ju izgrađivati i žele ju izgrađivati za buduće generacije. Jel? Prema tome, dovoljno je samo poslušati ono što mladi hoće. Proveli su istraživanja, dali su prijedloge i tako dalje. Čak bih rekao, bili su vrlo rezolutni. Ono što nama, dakle, nedostaje u toj cijeloj priči je zapravo upravljanje Hrvatskom. Dakle, i donošenja ključnih odluka vezano za Hrvatsku. Mi sad cijela zemlja padamo u nesvijest od Agrokora. Jel? Dakle, cijela vlada, cijela izvršna vlast i tako dalje usmjerena. A s druge strane imamo problem koji je puno veći od toga, dakle, o kojem se zapravo uopće ne razgovara. Evo, mi razgovaramo, dakle, na javnoj sceni, dosadni smo već sebi i drugima, dakle, izgovarajući tu problematiku i zapravo moleći, jel, konačno vladu Republike Hrvatske da donese nekakve strateške odluke. Evo, Zagreb mi je pokazal, dakle, jedan model. Zašto ga mi ne bi mogli testirati na razini Hrvatske? Potrebna je volja. Ne. Moramo se suočiti sa mogućnostima koje Hrvatska raspolaže u materijalnom i kulturnom smislu, pa i financijskom. Moramo javnost informirati da ovoj stvarnosti nisu sporne mogućnosti spram budućnosti, ni materijalne, ni kulturne, ni financijske. Već ovo što je kolega Štenc rekao, upravljački kapacitet prostorom, izvorima i dobrima. Taj upravljački kapacitet je, po mojem mišljenju, ispod razine razumijevanja naših problema. Tehnologija vladanja prostorom izvorima dominira u odnosu na ove razvojne probleme. Prema tome, nama nije slučajno ovako kako jeste, a ne bi trebalo. Imamo 514 milijardi kuna naše akumulacije na inozemnim bankama poslije uništavanja ili kako da kaže likvidacije domaćih banaka, mi smo primili 30 stranih banaka u Hrvatskoj. Te strane banke raspolažu s našim vlastitim životima i s našom akumulacijom. Zato što nismo u stanju razumjeti da monetarni suverenitet Hrvatska mora ponovno zadobiti, jer izvršna, zakonodavna, izvršna i sudbena vlast ništa ne mogu napraviti u smislu ovog materijalnog kulturnog napretka bez te akumulacije. Ta akumulacija je data stranim bankama na čuvanje uz kamatnu stopu, 0 cijela i nešto, a mi posuđujemo te iste novce naše od tih istih banaka, pa čak i državne takozvane rezerve, uz 6-7-8% kamata, znači 600-700% skuplje. Moje mišljenje da moramo nešto duboko mijenjati u ustavnom uređenju, pa i zakonodavno-pravnom sustavu koji regulira život na dugi rok. Znači, nisu nam sporne mogućnosti spram budućnosti. HAZU je izradila dvije studije, ona materijalne i kulturne pretpostavke razvoja potencijala. Akumulaciju imamo, čeka na računima da ju potrebimo. Međutim, mi nemamo ljude koji trebaju zapravo doći do rekonstitucije hrvatskog društva i države, jer mi u beskoncepcijskom stanju, u kretanju, ne možemo opstati i ne možemo ništa napraviti, a sve što činimo zapravo proizvodimo samo trošak, a rezultata nemamo. Prema tome, iseljavanje mladih nije jedna obična paradigma, jer je iseljavanje zapravo nešto što ja nazivam raščovječavanjem, razogništavanjem. Dugoročne su posljedice našeg nerazumijevanja da u ovom prostoru ima mjesta za sve, ako koncept organizacije napravimo tako da za sve ima mjesta. A ima mjesta za sve, čak i za daleko veći broj stanovnika. Evo idemo samo primiti, samo poziv ćemo primiti. Gospodine Šterc, halo, dobra večer. Halo, dobar večer. Izvolite. Gospođo Hana, jeste? Izvolite. Zanima me koliko ove naši, koliko bi plaćaju po satu, bilo konovara, bilo ovoga, ovo uvoz radnika. Evo ja danas slučajno prolazim ulicom i slučajno... Ispričavam se, gospodine, zamolila bih režiju samo da vas malo pojača. Izvolite. Po kojoj cijeni je plaćen ovaj što vezeno u Rumunija, bilo na Bauštelu, bilo konobara, bilo kuvara? Jer ja danas prolazim cestom, idem u grad, veli kam ideš? Pa veli, gdje ti je prijatelj? Veli, pa je iz grada u Prešov Njemačku, zakaj? Pa ide tam delat, jer mu je bolje, kaj? A kaj po zanimanju kuvar? A mi patimo dolje u Dalmacija, za vreme sezone tražimo kuvare, znači Rumuniju bolje skuva pašta šutu nego što je skuva naš čovjek. To mi nije jasno. Znači uvozimo Džabolesku da nam kvari prosjek, bilo turizma, bilo prosjek kovino tokara, bilo prosjek mehaničara, njih uvozimo da bi naši kvalitetni ostali. Pa daj naši me plaću.
Hvala, gospodine. Evo, komentar, gospodine Šterc. A da, ja bih mogao prokomentirati, dakle, što se događa na razini cijele Europe. Dakle, događa se zapravo jedan model po kojem se gospodarstvo Europe razvija primarno kroz jeftinu radnu snagu. I ovo što mi sad tamo šaljemo, izvozimo ili što oni dovlače i tako dalje, to je za njih ta, dakle, jeftina radna snaga za koju usput nisu potrošili apsolutno ništa. Jel? Dakle, to se naprosto događa i taj cijeli koncept Europe koja prazni jugoistok i istok Europe sa najobrazovanijim populacijom, mladom, jel, je nešto što će se sasvim sigurno nastaviti u budućnosti. E sad, šta mi možemo napraviti u tom smislu? Dakle, ja ću ponoviti onu priču koju je profesor Pavuna rekao. Jel? Dakle, mi imamo naše bogatstvo vani. Dakle, razina naših doznaka naših ljudi vani je otprilike negdje oko 2,5 milijarde eura godišnje. Ja postavljam uvijek pitanje financijerima, jel, kakav je to novac koji usput ne plaćamo. Dakle, to nisu, taj novac koji nije novac koji mi dobivamo, jel, s kamatama. E sad, dakle, ja postavljam pitanje, je li moguće tu razinu tu doznaka dići recimo na 5,5 milijardi kao što imaju neke susjedne naše zemlje, iako imaju apsolutno manju emigraciju nego mi, manje iseljeništvo. Je li moguće? Dakle, naravno da je, ako vi njih uključite u politički, društveni, gospodarski život Hrvatske, kao što je to recimo napravila Irska, jel? I kao što to radi Izrael, zapravo to počeli su raditi sve zemlje koje imaju veliko iseljeništvo. Dakle, mi smo to odrezali. Jel, sad si vi zamislite da u naš financijski sustav uđe recimo godišnje negdje oko 5,5 milijardi, a Svjetska banka još kaže da otprilike negdje u toj varijanti ulazi negdje oko možda 800 milijuna do milijarde gotovinski, jel? Taj novac ostaje u našim financijskim institucijama. Kako se on može usmjeriti? Dakle, to nije novac koji smo mi platili. Na tome, to je koncept, to je ta nekakva strategija. Si ga dobio ovak, jel? Dakle, nisi se oznojio za njega. Dakle, to je ta strategija o kojoj ja govorim. Dakle, to je naprosto jedna odluka. Dakle, vi donesete odluku, promijenite izborni zakon i uključite u politički život naše iseljeništvo. Dakle, vrlo često su prigovori, oni ne plaćaju poreze i tako dalje. Da, ali oni mogu između ostalog, dakle, unijeti u financijski sustav države taj novac koji je besplatan. Jel? Prema tome, to su te odluke koje se ne donose. Gospođo Jelavić, gledateljica je rekla pričamo samo o Zagrebu. Evo, ja ću navesti primjer. Postoji još jedan grad u Hrvatskoj, vjerovali ili ne, riječ je o Opatiji, koja isto tako svojim dobrom politikom, subvencijama koje daje majkama to za prvo dijete, drugo, treće, koje se kreću 5, 10 pa i više tisuća kuna, osigurano mjesto u vrtiću, plaćeni mnogobrojni još razno razni doprinosi, ima pozitivnog primjera. Nažalost, našla sam samo jedno, evo, odmah da u početku kažem. Ako je grad Zagreb mogao, zašto se ta slika ne može preslikati na državu? A to je ujedno pitanje, gospodo, i za vas. Nema volje, nema znalaca. Gdje je problem? Pitanje odluke, pitanje prioriteta. Grad Zagreb i vodstvo grada Zagreba, gradonačelnik, su naprosto odredili takve prioritete. I ja mislim da je to potpuno ispravno i da zapravo bi, ako je taj model dobar, a pokazuje se da je dobar, onda nema niti jedan razlog da i ostatak države ne krene tim putem. Pored Opatije i Zagreba, ja mislim da je još neka mjesta, gradovi, odnosno manji gradovi, znam da je bilo Primošten, čini mi se, i Blato na Korčuli, Koprivnica i tako, neki daju naknadu za novorođenu djecu koja nije zanemariva. No, nije samo naknada za novorođeno dijete nešto što može stimulirati. Ovdje su i mnoge beneficije u Opatiji. Tako je. Važne su i sve druge beneficije. Važno je zapravo da one prate rast i razvoj djece, da prate zapravo obitelj u toj njenoj dinamici u kojoj se nalazi. Ali jako je važno zapravo da obitelj ima podršku zajednice. Pa sad, je li ona novčana, materijalna, je li ona na drugi način iskazana, je li ona mogućnost slanja djeteta u vrtić, je li ona kupljene knjige, je li ona bilo što drugo, zapravo je dobro. Jel? Kako god mi zvali te mjere, one pomažu. Možemo izvati pronatalitetne, možemo izvati demografske ili kakve god. Ja mislim da one pomažu, da je to važno. I zapravo je jako važno da se grad Zagreb na to odlučio i rezultati se vide. Profesore Kuliću, moramo upozoriti da mjere, ma kako bile efikasne, čvrste, ne mogu zamijeniti zapravo rješavanje tih problema na razini sustava. Sustavno se rješava nešto, a ne povremeno mjerama. Mjere nisu dovoljne. To morate primiti na znanje, jer se mjerama rješava samo jedan mali, sitni dio problema,
Ali ako to digne na razinu sustava, pa koncepcije razvoja, onda mi upravljamo sa životom. Da ide obrnuti proces. Šta se događa sad u Hrvatskoj? Sad te male sredine shvaćaju da one neće moći opstati niti njihove temeljne djelatnosti ako ne zadrže ljudski potencijal. E sad mi od dole, od dna, dižemo tu razinu, pokušavajući između ostalog uvjeriti vladu da ona donese isto takvu odluku. Ali bi bilo puno jednostavnije da se takva odluka donese na vrhu ili da se ona spušta prema lokalnim sredinama. To je potpuno jasno. Samo što se da lokalne zajednice poboljšavaju u skladu sa svojim mogućnostima. Tako je da nekim modelima primjenjuju da one zapravo podižu razinu kvalitete života u svojoj sredini. Pitanje koje se samo sam nameće po sebi, gdje su stručnjaci koji su potrebni za ovo područje i ko je zakazao? S obzirom da sam cijeli život u akademskoj zajednici, prvo ću nešto progovoriti o njoj. Dakle, akademska zajednica je zapravo počela biti preslik političkog sustava. Dakle, ono sve što se događa na političkoj razini vrlo se zapravo brzo preslikava na akademsku razinu i u principu u konačnici na fakultetima ipak ne završavaju oni koji su najbolji, ono što se kaže među nama. S druge strane, kad vi nemate sigurnost u ono što radite i nemate tu sigurnost javnog izričaja, onda se vi povlačite u tu nekakvu osrednjost koja nema hrabrosti između ostalog pritisnuti politički sustav da počne donositi odluke. Dakle, i onda se događa recimo da pojedinci skaču, i onda sav ono, da kažemo, na neki način na javnoj sceni, sve ono što je i dobro i loše ide prema njima, i tu se gubi onaj sustav o kojem mi stalno govorimo. I sad umjesto da vi imate, da recimo znanstvene institucije, akademska zajednica, ne znam, HAZU i tako dalje, vrlo rezolutno stave na papir nekakvu koncepciju razvoja i to zastupaju. Ja mislim čak da bi to bio popriličan pritisak na politički sustav. Ali se to ne događa. Dakle, događa se zapravo što u akademskoj zajednici zapravo nedostaje elementarna hrabrost za između ostalog ukazivanje kuda ide hrvatsko društvo. Iako je to naša dužnost, jer smo mi svi financirani iz proračuna i mi svi koji se bavimo različitim djelatnostima bi trebali ukazivati na one loše strane hrvatskog društva. Hrabrost se gradila i uvijek će se graditi na neznanju. Na znanju se gradi odlučnost. Mi nemamo političke odlučnosti, a nemamo ni znanosti u smislu institucije kritičkog iskustva spram kreacionizma i evolucionizma. Kreacionizam nudi nam podložnost kroz pobožnost, a evolucionizam nudi oblike nasilja kao oblike razvoja. Nasilje ne daje razvoj. Točka. Znači, otvara se pitanje što se događa sa akademskom zajednicom i da li mi imamo znanost kao instituciju kritičkog iskustva spram kreacionizma i evolucionizma, spram stvarnosti. To je jedno od temeljnih pitanja. Spram stvarnosti, da. Jer mi ostali oblika sociologije države nemamo. Znači, ipak je problem u toj instituciji kritičkog iskustva spram ova dva linearna mišljenja koja ne daju drugčije misli. Kogod drugčije misli, dobiva sankcije. Treba ga zaustaviti. Treba ga zaustaviti. Jer zapravo sva ta tri važeća mišljenja imaju iste mehanizme odmazde. Ako ne misliš tako, dobivaš najprije da te diskreditira, pa te eliminira i onda te likvidira. Znači, novo mišljenje, drugčije mišljenje, izvan ovog što nam nudi ta stvarnost i sebe, kao da nije moguće. Znači da mi nemamo znanstvenika. Onda se, gospodine Šterc, dogodi jedan mladi znanstvenik, tajnik u ministarstvu, koji pred kamerama da ostavku, kaže da je mladi znanstvenik, otac dvoje dijete, supruga ne radi, njegovi roditelji ne rade. Kasnije smo imali prilike pročitati kako to obično kolege iz medija sve, ja ću reći, skopaju. 10 godina vozi staro vozilo i odlučio je da su principi ovog puta bitni i da mu je dosta folklora. Ne, to je za javnu scenu apsolutno potez za pohvaliti. Ali ja ću samo malo vratiti. Dakle, on dolazi s ekonomskog fakulteta. Mi tamo imamo akademkinju Baletić, koja je na čelu naše struke i tako dalje, koja je već 50 godina na neki način ukazuje ono što se može dogoditi Hrvatskoj. Ajde, mi koji se s tim bavimo već, 30-40 godina, držimo javna predavanja, pišemo radove, ukazujemo u javnosti na to. Ja ne znam ni sam na koliko smo skupova bili. Pisali programe strankama. Dakle, dovoljno je
Dovoljno je recimo da stranke vodeće u Hrvatskoj pogledaju vlastiti program koji su pisali uglavnom ti znanstvenici, u kojima između ostalog piše koje bi poteze trebali potegnuti. A mi u javnosti imamo nakon, dakle, što je Marin dao ostavku, imamo komentar ministrice, jel, da je on nervozan, mlad, ne znam i tako dalje, jel, umjesto da uzme program, dakle, vlastite stranke i počne ga provoditi. Jel, i umjesto da se zahvali akademskoj zajednici što je poslala, dakle, tamo jednog mladog, obrazovanog, jel, čovjeka koji ima između ostalog, jel, i snage i unutrašnje snage i tako dalje, jel, mi sad njega počnemo pretvarati, čak sam čitao jučer i danas, dakle, nekakve komentare da je on to sve napravio zato da bi digao sebe, da bi između ostalog, jel, ne znam, stekao nekakve političke poene. Dakle, mi više ne vjerujemo da postoje među nama ljudi koji imaju upravo ovo što ste vi rekli, dakle, i elementarno dostojanstvo, jel, i ljudi koji između ostalog, jel, ne mogu više gledati ovo što se događa u Hrvatskoj. Dakle, mi smo sve vrijednosti pomeli. Čak i takav čin koji apsolutno trebamo svi prihvatiti, mi dovodimo u pitanje. Gospođo Jelavić, kakva je perspektiva Zagrepčana? Onih koji planiraju zasnovati obitelj, oni koji imaju malu djecu, oni koji su još uvijek ostali tu? Ja vjerujem dobra i nadam se, iskreno želim da kroz mjere, ali prvenstveno njihovo zapošljavanje, otvaranje mogućnosti rada, da će oni naći svoje mjesto u Zagrebu i da će tu živjeti. Zagreb jest ugodno mjesto za život koje evo, mnogi stranci kad nam dođu zapravo i kad tu borave neko vrijeme imaju silne pohvale na taj način i na račun grada Zagreba. No, što se tiče obitelji i što se tiče svega onog što grad može činiti, ja vjerujem i uvjerena sam da će i grad pratiti, slijediti, pomagati, ali je bitno i da se stvara... Pomaže i ona odluka o stanovima. Gdje se mlade obitelji javljaju. Znam dosta kolega evo, koji su upravo zahvaljujući mogućnosti javljanja osnovali obitelj i koji su ušli u svoje kvadrate. Tako je. Grad Zagreb daje određeni fond stanova i u javni najam, ali je, što je jako pohvalno zapravo, evo, u prošloj godini je subvencionira kamatu mladim znanstvenicima za kupnju prvog stana, prve nekretnine koju. Mislim da je i to poticajno zapravo i da to je također mjera koja može i pripomaže onima koji se nalaze u fazi koji rješavaju svoje stambeno pitanje. Profesore Kuliću, sami znamo da sa naslovnica se ne skida Agrokor, ali evo kad mladi u Hrvatskoj čuju da jedan povjerenik ima plaću od 76.000 kuna, tu negdje. Neto, to moram naglasiti, dakle toliko dobivam. 113 bruto, to se sjećam je vrtoglavi. A neki rade za minimalce, za ovo. Logično je da kažu idem. Moramo znat da plaća nema nikakve veze s onim što radimo. Niti ono što radimo mora imati veze sa plaćom. To nikad nije imalo, nikad niko nije izmjerio individualni doprinos društvenom. Prema tome, to je sve ono što kažemo nekakav kodeks, dogovor, izgovor, ko zna što je to bilo, ili pogodba. Međutim, da se vratimo samo čas na grad Zagreb, je postao pretjesan jer je postao preopterećen živom silom ljudima. Nema koncepcije dugoročnog razvoja i o tome svi šutimo. Sve što se čini kao da trčimo u mjestu i nešto premještamo, namještamo i tako dalje. Međutim, to otvara pitanje zbog čega smo mi svo stanovništvo, sad se vraćamo na pravi problem. Potegnuli centar. Tako je. Zašto smo mi sve stanovništvo stavili u 4 grada i nemamo onoga što druge zemlje, male, srednje zemlje imaju, to je policentričnost razvoja života. Znači da životnost prostora Hrvatske ostane potpuno kao na primjer tu do naš susjed Slovenije. Oni su to mislili od 1950. godine i taj prostor je životno popunjen, a naš je ostao prazan. Prema tome moramo nešto vidjeti kako i na koji način izvršiti decentralizaciju vlasti, a isto tako i akumulacije na regije ili na ove manje jedinice ustroja života, da je i tamo poželjno živjeti, jer cijeli hrvatski prostor... Da, taj prostor ima funkciju svoju. Da ima, tako. Se na razine države moraju donijeti odluke, jer zapravo sve u pitanju. Da naprosto se rasprši sve ovo što se
rasporedi. Tako je. Što se koristi u Zagrebu, što Zagrebčani koriste, da zapravo država to preuzme kao imamo model. Imamo gotovu strukturu znanja. Tako je, jer imamo, mislim, Zagreb je napravio takav model koji doista... Se može promisliti. Tako je. Zašto mi ne trebamo izmišljati toplu vodu? Ako već imamo. Tako je. Ali ja bi dodao nešto još što gledate prije. Dakle, mi moramo decentralizirati upravo državu. Nemojte, bez toga. Ali vratimo se na ovo. Dakle, razgovarajući sa gradonačelnikom oko ove koncepcije i tako dalje, jel? Dakle, prihvaćen je između ostalog model koji će se vrlo vjerojatno provoditi tako dalje kroz ured, da se između ostalog, dakle, mlado, obrazovano i nezaposleno stanovništvo i iz zagrebačkog proračuna usmjerava u prigradske ruralne zone kao nositelji inovacija u njima. To je, dakle, prihvaćeno. Dakle, vrlo vjerojatno će to ući u cijelu priču u tom nekakvom, dakle, inicijalnoj koncepciji ovog ureda. Dakle, to je potpuno logično. To će morati napraviti svi makroregionalni centri i tako dalje, jel? Jer mi naprosto gubimo temeljne funkcije ruralnog, brdsko-planinskog, prigraničnog i tako dalje, izvan gradskog prostora. I ne možete iskoristiti taj potencijal prostora tog. I onda se taj prostor prazni, jel? I u njega naravno ulaze oni koji žele kontrolirati taj prostor kroz različite korporacije, djelatnosti i tako dalje, jel? Ekonomski, profesore Kuliću, što će to značiti? A ovo ako se donese, mladi počnu se seliti i kako ste rekli? Kroz poticaj. Kroz poticaj usmjeravati. Neće imat razloga da bilo kuda idu. Jer sam veliki broj mladih ljudi godinama upozoravao da se lako razognjištiti. Lako je promijeniti adresu, ali se ne mogu nigdje uognjištiti. I tisuće njih mi je poručilo da je točno što sam i rekao. Ne možete vi nigdje uognjištiti jer su uvjeti za uognjištavanje daleko teži vani nego što su ovdje. Prema tome, ispravno je mlade ljude poučiti u kom pravcu, ali im treba i osigurati kroz pretpostavke, čovječe, ovo o čemu smo govorili, da ili raspodjelu nacionalne akumulacije ili nacionalnih uvjeta života. Pa evo, ja bih rekao vrlo jednostavno to. Gledajte, nedavno sam analizirao stavku po stavku državni proračun. Jel? I on je otprilike negdje oko 128 milijardi. Otprilike tu, jel? Da. I sad ja odem stavku po stavku i postavljam pitanje, je li to važnije od, recimo, djece, obitelji, mladih, usmjeravanje njihovo i tako dalje. I sad, dakle, ad hoc zbrajajući, dakle, došlo otprilike negdje na 13-14 milijardi da. Stavaka koje su irelevantne za, u odnosu na ovo, jel? Da. Nebitne. A to je jedna odluka. Druga stvar, meni nije jasno zašto mi moramo u ovakvoj situaciji imati iste porezne stope u svim područjima Hrvatske, ako ih već možemo razlikovati po djelatnosti. Zašto imamo iste stope za sve obitelji u Hrvatskoj, ako nam je stalo da imamo brojne obitelji? I sad, naravno, odgovor je uvijek bio sustav, za to nije spreman. I sad ja se uvijek postavljam pitanje kad će biti spreman. Jel? To su te strateške odluke o kojima ja stalno govorim, koje mora donijeti dakle, izvršna vlast. I 100 puta ponavlja da nam nisu sporne mogućnosti spram budućnosti, već njihovo upravljanje tim mogućnostima. I dok nemamo takvu upravljačku strukturu, mi ćemo pričati priče u prazno. Ja nešto želim dodati na ovo što je profesor kaže. Hrvatska je u obvezi kao država već dugi niz godina napraviti, odnosno alocirati sredstva za djecu, odnosno imati mogućnost iskazivanja alociranih sredstava za djecu u proračunu Republike Hrvatske. I to su obveze koje UN-ov odbor za prava djeteta je još, mislim, 96. zapravo od Hrvatske tražio i naložio. Mi to još nismo napravili. Zašto? Neke zemlje koje, zato što se lakše, ako se preraspoređuju sredstva, onda ono što je namijenjeno djeci lakše se ovako u neznanju rekla bih, koristi na drugi način. Kad bismo mi imali stavke iz kojih bi je jasno vidljivo koja su to sredstva i koliki je to udio proračuna godišnjeg koji je namijenjen djeci, onda bismo to mogli kontrolirati. Ovako to ne možemo kontrolirati jer ne znamo. I rješavati probleme. Tako je. Mogli bi se drugačije rješavati probleme, ali mi to ne znamo jer toga nema. Ja vjerujem da je to nije jednostavno napraviti, ali od nekud se mora krenuti. Ajmo napraviti jedan koji može biti i pogrešan, pa ćemo se eliminirati greške nekako tokom vremena. Doći ćemo do nekog modela koji će zapravo odgovoriti koji će biti podržavajući za djecu. Mislim, to je osnovno što moramo napraviti. Nemamo to. Spomenuli ste nekoliko puta svi da treba nam model. Gospodine Šterc, pitaću vas, znam da ste dosta komentirali. Ako imamo ministarstvo koje je zaduženo za obitelj, demografiju i još hrpu i nešto, toga, da.
A to isto ministarstvo, od kad je ova vlada na vlasti, ima prvo aferu s paketićima, nakon toga pojavi se obiteljski zakon gdje se uspostavi da ukoliko je majka izgubila dijete, zapravo nikad nije bila majka, pa se taj isti obiteljski zakon makne. Onda mladi znanstvenik to istoj ministrici da ostavku dok predstavlja ponovo iste mjere koje već predstavljamo. Ne trebamo li prvo utražiti možda problem u samom ministarstvu koje je zaduženo za cijelu državu, pa tek onda ići u neke druga rješenja? Gledajte, mislim, ministarstvo se riješi jednom odlukom. Znači, to je jedna odluka. Dakle, niko ne želi ako vi procijenite da to ne funkcionira, vi donesete odluku i to usmjerite neku, ne znam šta, drugu osobu. Mislite li vi da funkcionira? Ja mislim da ne funkcionira. Dakle, to je moje mišljenje. Ne samo to ministarstvo. Ja sam. Moglo bi se puno toga zapravo navrojiti. Tako, jel? Prema tome, dakle, uvijek nam fale te odluke. Jel? Ok, one moraju se donositi. Ne moraju biti uvijek ispravne i tako dalje, ali se moraju naprosto donositi. Jel? S druge strane, vi jednu, dakle, ključnu problematiku za državu stavljate u okviru socijalne i obiteljske politike. Dakle, naš prijedlog struke nije bio takav. On je bio vezan za strateški ured pri vladi, jel, gdje bi se okupilo, čini mi se da postoje 4 institucije formalne, jel, u državi koje se bave tom problematikom, u taj strateški ured, jel, koji bi bio pri vladi ispod ministra i tako ispod, pardon, premijera, jel, i na čijem čelu bio osoba koja bi izravno, jel, ukazivala ili pokazivala ili usmjeravala, dakle, te mjere demografske vezano za pojedine resore. Ovako vi imate, dakle, jake ministre u nekim resorima, jel, i imate, dakle, ministricu koja nema, dakle, takvu težinu u javnosti, jel, eventualno stranci i tako dalje, jel, i zapravo ništa se ne događa. Gospođo Jelavić, vi ste bili pučka braniteljica za djecu, sad ste pročelnica. Koliko je teško donijeti ispravne odluke? Slušajte, kad preuzimate neki posao, svjesni ste da treba donositi odluke. Njih nije jednostavno donositi, nekad je to jednostavnije, ovisi o tome i kakvu viziju imate, što imate. No, potrebna je odlučnost. Ja ne mislim da mnogi od nas koji smo, evo, bili na različitim mjestima nismo možda i neke pogrešne odluke donijeli, ali treba ih onda sanirati, preokrenuti se, vidjeti ako su one slučajno loše, ako su reperkusije takve odluke loše po nekoga, onda ih treba mijenjati. Ali u svakom slučaju zrele odluke, odgovorne odluke moraju donositi ljudi koji su u tim pozicijama, inače nema smisla. Profesore Kuliću, koliko zapravo smo mi u lošoj situaciji? Ja ne mogu reći da smo mi u dobroj. Mislim, to bi bilo da zaista zavaravamo naše gledatelje. Ne možemo reći da je Hrvatska u dobroj situaciji, da će sve biti sjajno i bajno. Gospodin Šterc već, evo, koliko ga ja pratim, posljednje 2 godine govori da je situacija alarmantna. Mi smo sad negdje na 3.900.000. Da, tu negdje, možda čak i manje. Možda čak i manje stanovništva. Fizički ljudi. Fizički, naravno, nisu svi ni obrisani. Vidjela ste da sam od samog početka ovog razgovora zabrinut za gubitak pozicije subjekta kulture naroda u prostoru. To je maksimum što možemo izgubiti. Mi nismo daleko od toga. Znači, nama nije nužno da živimo loše. Tim više što sam vam napomenuo ovdje da naše mogućnosti spram budućnosti su ogromne i kulturne i materijalne i financijske. Znači, nama ništa nedostaje osim onoga što bi se zvala koncepcija organizacije života u prostoru gdje jesmo. Prema tome, nama fali vodeći upravljački kapacitet ovom stvarnošću, vodeći koji je odgovoran u kulturnom i materijalnom smislu za odluke koje donosi, ali po druge, ne samo po njih. I da bi zapravo u taj upravljački kapacitet morao više pokloniti pažnje tehnologiji razvoja i opstanka života gdje jesmo i naroda kao subjekta kulture, nego zapravo borbe političkih frakcija za vlast, ovlasti i tako dalje, prevlast i nasilnu preraspodilu ovoga što je preostalo. Gospodine Šterc, svjesni smo činjenice da se ovome jako puno priča, da će se jako puno pričati, a isto toga smo svjesni da najčešće reagiramo kad nam voda dođe do grla, kako bi se reklo. Kad će biti onaj trenutak kad će neko shvatiti, ok, 2 milijuna nas je? Gdje su ti ljudi? Gledajte, mislim, ja moram priznati da je meni teško sad procijeniti kakva će biti reakcija. Dakle, ovakav izborni sustav kakav mi imamo neće dati reakciju. Dakle, to je potpuno jasno. Dakle, mi moramo nešto koncepcijski promijeniti. Osim toga, kaj znači biti ministar?
Dakle, cijeli politički sustav fokusiran na ministarska mjesta, na ministarska mjesta i tako dalje. I osim toga, kaj znači ako neko bude, ako će neko biti smijenjen u ovoj zemlji? Šta će se srušiti svijet i tako dalje? Jel? Prema tome, ja bih čak rekao da mi bez promjene izbornog sustava nećemo iskorak napraviti, jel? Dok konačno u vladi, jel? I u Saboru na neki način ne osvanu oni najbolji što se kaže među nama. Jel? Dakle, oni mogu tek onda svojim odlukama između ostalog zaustaviti te procese. Ali ja ću vam spomenuti, dakle, opet Irske, dakle, te zemlje koja je 60. godina pala na 2.800.000 sa, recimo, ne znam, 6.000.000 skoro prije 30 godina. Ok, danas se vratila opet na 4.600.000. Dakle, oni su to shvatili kad su došli na 2.000.000, kad su vidjeli da sve nestaje i tad su morali između ostalog upregnuti najveći svoj potencijal koji imaju i u Irskoj iseljeništvu da bi, jel, vratili Irsku u nekakve ono okvire koje sad su, jel, da je to najmlađa populacija u Europi i tako dalje. Jel? Dakle, ono što se meni čini, meni se čini da nama zaista fali prvo temeljna strategija i drugo hrabrost odlučivanja. Gospođo Jelavić, iz svega ovoga, praktički smo na kraju emisije, pa prije završnih riječi, iz svega ovoga mogli smo čuti samo jedno, a to je Zagreb. I Zagreb, pozitivan primjer, Zagreb pomaže, potpomaže, radi na pronatalitetnoj politici, na mladim obiteljima, čini sve nekako da opstanemo i da ostanemo. I nadam se da će to i nastaviti, ali ono što od srca želim, da evo se konačno na razini države donesu odluke zapravo koje će nekako biti takve, tako je, koje će davati rezultate, koje će dati rezultat za cijeli prostor, za cijelu državu. Zagreb je naravno i vodstvo Zagreba je ponosno na ono što radi, no mi nismo sretni da naši susjedi, da naše susjedne lokalne zajednice nisu zapravo u boljoj poziciji nego što jesu. Doista mi bismo željeli da i oni žive i da polažu iste prioritete. Naime, često se govori Zagreb ima para pa može donositi. Da, to je točno. Ali je pitanje doista stvaranja prioriteta. Jer se ponekad i uz manje novaca, a dobrom odlukom i dobrim odabirom neke mjere može napraviti puno. Prema tome, nije jedino novac taj. Bitna je volja, bitna je odluka. Novac je tu koji daleko od toga živimo, od njega pomaže. On rješava mnoge probleme, ali nije on jedini zapravo temeljem kojeg se stvaraju uvjeti za poticajno okruženje, odnosno uvjeti u kojima nas neće biti manje, nego će rasti broj stanovništva, u kojima ćemo zapravo rado ostajati. Nećemo nekako gledati da naša mladost odlazi sa kartom u jednom smjeru, kao što ste vi na početku emisije rekli. Evo, na kraju smo emisije, rečenica. Osim globalne koncepcije razvoja života kao vrijednosne orijentacije, nama je potrebno bitno mijenjati i ustavnu organizaciju, jer nam je Ustav postao vrijednosno politički akt. Ustav mora biti, da nemamo ove probleme socijalne, vrijednosno socijalni akt. Oblik socijalne organizacije i socijalne organizacije svih građana, a ne samo vodećih elita. Gospodine Šter, bez te promjene nema šanse. Ako već neće poslušati nas koji se s tim bavimo, moj je prijedlog nek poslušaju mlade. Evo, dovoljno je da danas vide, dakle, ovo što su izgovorili ti mladi iz Svjetskog saveza, dakle, to je nešto što mogu mirne duše usvojiti. Zašto? Zato što je to je ta populacija koja želi ostati u Hrvatskoj, hrvatska budućnost i naravno vrlo jasno znaju što želi. Poštovani dragi gosti, hvala vam na dolasku. Poštovani gledatelji, vama želim ugodan vikend. Novi susret zakazujemo u ponedjeljak u 21:30. S vama je kolegica Jelena Bokun.